Danas razgovaramo sa poznatim licem na našim prometnicama, a ona je... Ja sam Anita Prgomet-Bujić, djelatnica postaje prometne policije Pula. Anita, za početak, što te je privuklo za rad u policiji, te koliko dugo radiš taj posao? U policiji radim 13 godina, od toga 10 godina na poslovima prometne policije. Pa oduvijek sam znala da bih jednog dana htjela postati policajka, s obzirom sam gledala tatu od malena kako radi taj isti posao. Tako da mi je to bila velika želja da jednog dana ja brinem o sigurnosti građana i imovine. Kako izgleda tvoj radni dan? Pa moram napomenuti da niti jedan radni dan nama nije isti. Sve nam zaista ovisi o tome da li sam jedan dan na motoru, da li sam u presretaču ili u ophodnji, ali ajmo reći da se naš posao uvijek svodi na isto, to je smanjivanje stradalih u prometu. Tako da u dosta na našem području ima i biciklističkih utrka koje osiguravamo, nažalost osiguravamo i prometne nesreće do dolaska očevidne ekipe. Nijedan dan nije isti, ne možemo generalizirati o tome. Često smo svjedoci da policijska uprava Istarska sudjeluje u prometnim akcijama i što nam možeš reći o tome? Pa istina je da redovito provodimo prometne akcije koje su usmjerene na podizanje prometne kulture vozača i građana u prometu. Nije nam cilj kažnjavanje građana, nego osvijestiti ih o mogućim posljedicama u prometu sa prekršajima koje čine i da svi stignu sretno kući. Motori su tvoja velika ljubav. Jesu, zaista sam oduvijek voljela motore, tako da mi rad na motoru ne predstavlja problem nego jedno zadovoljstvo i puno je lakše poljeti, efikasnije odraditi posao prometne policije na motoru, pogotovo kada su gužve, brži smo, sigurnije stignemo, tako da to je jedan veliki plus. Ove godine bila si u pratnji i osiguranju na defileu bajkera. Kakav je osjećaj biti dio toga? Pa istina je da ove godine smo bili na osiguranju bajkera i to je bilo zaista predivno iskustvo, s obzirom da je ove godine bio jedan od većih odaziva bajkera nego ikad do sad, tako da je to zaista bilo jedan za mene poseban spektakl i zaista smo dali sve od sebe da to uspješno osiguramo, da defile prođu u najboljem redu i drago mi je da to sve prošlo baš onako kako treba. Rad u smjenama, vikendima. Nije lako, pogotovo ženama. Kako uspijevaš uskladiti posao i privatni život? Pa za početak da kažem da nema razlike više između muškarca i žene. Svi radimo jednako, svi radimo odgovorno ovaj posao, ali da moram napomenuti da je posao izuzetno zahtjevan i izazovan s obzirom da radimo i popodnevne i noćne i vikende i praznike, blagdane kada je većina građana doma sa svojim obiteljima, mi smo na poslu. Ali to radimo sa zadovoljstvom i volimo taj posao, tako da to je jedna stavka zašto to i možemo odraditi. Drugo je da je izuzetno bitna organizacija, kao na primjer jedan dvoje djece i da nema baka i djedova za uskakanje i čuvanje. Bilo bi puno teže nego što je sada, tako da uvijek nađemo neku soluciju i uvijek se uspijemo organizirati da svi budemo sretni i zadovoljni na kraju. Po tebi, tko su bolji vozači, muškarci ili žene? To je jedno zanimljivo pitanje koje povlači puno toga, pa ne bih htjela generalizirati, tako da ću reći podijeljeno. Zaista ima muškaraca i žena koji izuzetno dobro i vrhunski voze i isto tako ima i muškaraca i žena koji malo lošije voze, tako da ne mogu sad generalizirati, ali mogu reći da su žene mrvicu opreznije u prometu i više razmišljaju možda o sigurnosti nego što je to kod muške populacije građana. Isto tako mogu reći da ne drži konstatacija da, na primjer, muški kolege voze bolje motore, s obzirom da smo se ove godine natjecale na memorialnom turniru Šime Buzov sa motorima, 40 kolega i ja i kolegica, i tako da možemo reći da smo izuzetno vrhunski prošli na tom turniru gdje sam ja osvojila 4. mjesto od 40 kolega. Tako da ima, ne možemo generalizirati, nego zaista je to jedno podijeljeno. Najčešći prekršaji u prometu? Pa zaista mogu reći da su najčešći prekršaji u prometu naše takozvane 4 ubojice u prometu, pojas, mobitel, brzina i alkohol, i naši fokusi su u smanjivanju tih prekršaja, odnosno da građani što manje čine u prometu. A također evidentiramo i prekršaje nepropuštanja pješaka kao i samih grešaka pješaka u prometu.
Najoriginalniji izgovori za ljude kad naprave prekršaje. Pa zaista mi je teško izdvojiti neke izgovore za prekršaj. Kada radiš tako dugi niz godina na cesti, onda se naslušaš svega. Bude tu jako tužnih priča, bude smiješnih izgovora, simpatičnih izgovora, ali nekako se uvijek sve svodi na to da, ne znam, na primjer pojeo sam salatu sa ostom pa sam napuhao što se tiče vezano za alkohol, ili išao sam samo do trgovine, vozio sam se po gradu pa ne moram koristiti sigurnosni pojas, ili samo sam pridržao mobitel u ruci, pogledao sam koliko je sati. Mislim, zaista to su sve neke stvari kojih se mi svakodnevno naslušamo i navikneš na to. Najljepši i najteži radni dan do sada koji si imala na poslu? Pa zaista najteže radne dane na poslu mogu izdvojiti kada imamo prometne nesreće sa poginulim osobama. To je jedna od težih stvari kada ti trebaš obitelji priopćiti da im je voljena osoba poginula u prometnoj nesreći i to zna ostaviti trage i posljedicama i na nama također, jer i mi smo samo ljudi od krvi i mesa. A što se tiče najljepših dana, zaista isto tako to je malo teže izdvojiti s obzirom da volim posao koji radim i zadovoljstvo mi je raditi ovaj posao. Ali evo, jedan od sretnijih dana je bio kada su mi omogućili da postanem prometna policajka. Za kraj, puno je prometnih nesreća, najčešće vikendima te pogotovo kod mladih. Što bi poručila mladim i još neiskusnim vozačima kao i svim ostalim sudionicima u prometu? Svi smo mi bili nekada mladi i mislili smo da znamo i možemo apsolutno sve što god poželimo, ali to zaista bih htjela poručiti mladima da ponašanje u prometu kao što su brzina, vožnja pod utjecajem alkohola, proklizavanja, kako mi to zovemo izigravanje frajera na cesti, dovodi do kobnih posljedica i nažalost stradavanja u prometu i onda bude kasno. Čuvajte sebe i ostale sudionike u prometu i vodite računa o tome da je jeftinija opcija naručiti taksi umjesto sjesti u alkoholiziranom stanju za volan misleći da se neće ništa dogoditi. Dovoljna je sekunda da se dogodi nesreća, a ako je možete izbjeći i sretno stići kući, odaberite tu opciju. U ovome razgovoru sa Anitom imali smo priliku iz prve ruke saznati sa čime se suočavaju djelatnici prometne policije Uprave Istarske. Kada su praznici i blagdani, te kada većina građana provodi vrijeme sa svojim obiteljima, oni su na terenu i nastoje pomoći građanima. Možemo samo reći da se nadamo da će Anita i ostali djelatnici Policijske uprave Istarske imati manje posla u idućoj 2024. godini.